Glava 20. U to vrijeme razbolje se Ezehija na smrt. I dođe k njemu prorok Izaija, sin Amosov, i reče mu: Ovako veli Gospod, naredi za kuću svoju, jer ćeš umrijeti i nećeš ostati živ. A on se okrete licem k zidu i pomoli se Gospodu govoreći: O Gospode, opomeni se da sam jednako hodio pred tobom vjerno i s cijelim srcem i tvorio što je tebi ugodno. I plaka Ezehija veoma. I Izaija još ne bješe otišao do polovine dvora, a dođe mu riječ Gospodnja govoreći: Vrati se i reci Ezehiji, vođu naroda mojega, ovako veli Gospod Bog Davida oca tvojega. Čuo sam molitvu tvoju i vidio sam suze tvoje. Evo, iscijelit ću te, do tri dana ići ćeš u dom Gospodnji. I dodat ću ti vijeku 15 godina i izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruku cara Asirskoga i branit ću ovaj grad sebe radi i radi Davida sluge svojega. Potom reče Izaija: Donesite grudu suhih smokava. I donesavši, priviše mu na otok i iscijeli se. A Ezehija reče Izaiji: Šta će biti znak da će me Gospod iscijeliti i da ću do tri dana otići u dom Gospodnji? A Izaija reče: Ovo neka ti bude znak od Gospoda da će učiniti Gospod što je rekao. Hoćeš li da otide sjen 10 koljenaca naprijed ili da se vrati 10 koljenaca natrag? A Ezehija reče: Lako je da sjen otide naprijed 10 koljenaca. Nemoj, nego neka se vrati sjen 10 koljenaca natrag. I Izaija prorok zavapi ka Gospodu i vrati Gospod sjen po koljencima po kojima bješe otišao na sunčaniku Ahazovu natrag za 10 koljenaca. U to vrijeme Berodah Baladan, sin Baladanov, car Babilonski, posla knjigu s darom Ezehiji, jer bješe čuo da je bolestan Ezehija. I Ezehija, saslužav poslanike, pokaza im sve riznice svoje, srebro i zlato i mirise i najbolje ulje i kuću gdje mu bješe oružje i što se god nalažaše u riznicama njegovim, ne osta ništa da im ne pokaza Ezehija u kući svojoj i svemu gospodstvu svojemu. Tada dođe prorok Izaija k caru Ezehiji i reče mu: Šta su govorili ti ljudi i odakle su došli k tebi? A Ezehija reče: Iz daljnje zemlje došli su iz Babilona. A on reče: Šta su vidjeli u tvom dvoru? A Ezehija reče: Vidjeli su sve što ima u mom dvoru. Nije ostalo ništa u riznicama mojim da im nijesam pokazao. Tada reče Izaija Ezehiji: Čuj riječ Gospodnju. Evo doći će vrijeme kada će se odnijeti u Babilon sve što ima u kući tvojoj. I što su sabrali oci tvoji do danas, neće ostati ništa, veli Gospod. I sinove tvoje koji će izaći iz tebe, koje ćeš roditi, uzet će da budu dvorani u dvoru cara Babilonskoga. A Ezehija reče Izaiji: Dobra je riječ Gospodnja koju si rekao. Još reče: Je li, za mojega vijeka bit će mir i vjera? A ostala djela Ezehijina i sva junaštva njegova i kako je načinio jezero i vodu doveo u grad, nije li zapisano u dnevniku careva Judinih? I počinu Ezehija kod otaca svojih, a na njegovo se mjesto zacari Manasija, sin njegov.